Compensating by planting, odnosno Hrvatske šume dišu, CO2 brišu. Prvi je hrvatski program kojim se šteta napravljena ispuštanjem ugljikovog dioksida u atmosferu nadoknađuje sadnjom stabala. Osmislio ga je Savez izviđača Hrvatske u suradnji s tvrtkom HART i Hrvatskim šumama, te nizom partnera kao što su Hrvatski šumarski institut i Energetski institut Hrvoje Požar. Prvi je takav u Hrvatskoj, ali i cijeloj regiji. Svatko od nas, od pojedinaca, dakle građana, do naravno velikih tvrtki, emitira emisije CO2, dakle svako od nas stvara, proizvodi ugljični dioksid, svako od nas stvara takozvani ugljični otisak i svako od nas zapravo sudjeluje u zagađenju, u proizvodnji CO2, koji je na neki način zapravo staklenički plin koji je najodgovorniji za globalno zatopljenje i sve ono što proizlazi kao posljedica toga, prvenstveno što danas zovemo klimatskim promjenama. Čak i korištenjem recimo mobitela, laptopa, slanje e-maila isto tako izaziva određene emisije CO2. Evo, izračun je primjerice da dnevno pošaljete 20 e-mailova kroz godinu dana, to bi bio ekvivalent koliko jedan automobil napravi zagađenja na 1000 km. A konkretno, jedan automobil u jednogodišnjoj fazi napravi emisije CO2 ekvivalent koji bismo trebali zasaditi između 50 i 100 stabala. Stabla će se saditi od kraja rujna sve do zime i zatim ponovno na proljeće, i to poneprije u središnjoj Hrvatskoj gdje su šume već stradale od posljedica klimatskih promjena. Svi zainteresirani moći će sudjelovati, tvrtke, lokalne zajednice, pojedinci. Također organizirat će se javne informativne kampanje te edukativne radionice u školama i drugim obrazovnim institucijama kao i tvrtkama. Time se sve građane želi potaknuti na odgovornije ponašanje kako bi smanjili vlastite emisije ugljikovog dioksida. Odlukama Pariškog sporazuma svi mi kao države, pojedinci i institucije imamo obvezu do 2030. godine umanjiti emisije čak za 55% u odnosu na 1990. To je jedan ogroman iskorak, to je jedan hrabar potez, ali odgovornost je sada na svima nama da u manje od 9 godina zapravo za više od pola umanjimo emisije koje trenutačno proizvodimo. Šume su tu uz oceane, uz močvare i najznačajniji faktor za skrivanje, odnosno utopljavanje toga CO2, gdje ga kompenziramo na način da se on nalazi kasnije u toj drvnoj masi i ta drvna masa, znači ako se i koristi u građevinske svrhe ili u nekakve estetske svrhe, on ostaje, taj CO2, zarobljen u toj drvnoj masi, znači ne vraća se atmosferu. Jedino ako se drvo koristi u energetske svrhe, onda se taj CO2 vraća, ali to je samo da kružni proces, koliko je CO2 apsorbirano, toliko je vraćeno u atmosferu. Znači nije kao kod fosilnih goriva gdje se samo vraća CO2 koji je zarobljen u zemljine kori. Osim pohrane ugljika, šume su uz plankton jedini izvor kisika na zemlji. Usto štite od erozije te sprečavaju poplave i pročišćavaju vodu. Sve su to takozvane opće korisne funkcije šuma. Oduvijek su bile važne za čovjeka kao izvor hrane, sirovina različitih dobara. U Hrvatskoj prekrivaju gotovo polovicu, odnosno 47% teritorija. Nažalost, posljedice su takve da, konkretno u središnjoj Hrvatskoj, stotine i tisuće hektara šuma već su uništene djelovanjem recimo tropskih nametnika koji su se pojavili isključivo kao zapravo jedan efekt klimatskih promjena, odnosno posljedica. S druge strane imamo cijeli niz šuma koje su uništene vjetrolomima, ledolomima, šumskim požarima. Istaknimo da su u posljednje tri godine kroz najveću europsku kampanju pošumljavanja požarišta Boranka izviđači zajedno s brojnim partnerima i oko 7000 volontera posadili više od 85000 stabala na požarištima Dalmacije. Podsjetimo, samo su 2017. požari na četiri lokacije, posebice onaj pokraj Splita, poharali više od 3000 hektara šuma. Najveća posljedica klimatskih promjena trenutno u Republici Hrvatskoj, u šumama Hrvatske, je umiranje jasena. Evo, ona za 10 godina, zapravo 2009. godine je to primjećeno i na području Republike Hrvatske. Umiranje jasena je posljedica napada gljive halare, koja nije autohtona gljiva, znači uvezena je gljiva, ona je došla iz Kine. Naravno, zbog klimatskih promjena, ubrzanih procesa, znači i same globalizacije, došla je na evropsko tlo.
poharala je jasen i u cijeloj srednjoj Europi i praktički u susjednim zemljama. Sad je došla i do Hrvatske i gotovo svakodnevno nestaju ogromne površine jasena, praktički upravo zbog gljive halare i svih onih pratećih pojava koje se kasnije pojavljuju. To su i saprofitne gljive koje onda uzrokuju trulež jasena, to su štetnici kao potkornjaci koji opet uzrokuju naglo umiranje jasena. Jasen raste na ukupno 30 tisuća hektara u Podravini, Posavini, Pokuplju na 20-30 km od Zagreba. I kad nestane, te će šume ostati bez drveća. Postaće močvare posebice na retencijskim područjima gdje se stvara poplavna voda u proljeće nakon topljenja snijega, ali i u jesen. No zbog klimatskih promjena padaline su učestale, pa i u doba kad ih se ne očekuje. Zato ima i više poplava ponegdje i tijekom cijele godine. Radi se i o područjima Natura 2000, znači zaštićena područja, gdje je zaštićeni stanišni tip upravo ta jasenova sastojina. I mi da bismo zaštitili taj stanišni tip, opet moramo ići sa vrstama koje su prateće jasenu, a ne napada i gljiva halara. U ovom slučaju to će biti pionirske vrste, vrbe i topole u onim najnižim predjelima gdje se voda dugo zadržava. To su jedine vrste koje mogu i opstati. One su gospodarski puno manje značajne, tehnički puno manje vrijedne, ali brzo prirašćuju. Na sušim terenima gdje jasen nestaje, sadit će se hrast lužnjak koji je daleko vrijednija vrsta od jasena i gospodarski i ekonomski, a njegova pohrana ugljika traje jako dugo. Naime, vrijeme koje protekne od nastanka hrasta do njegove konačne sječe iznosi 140 godina, a jasena 60 godina manje. Znamo da odraslo stablo kompenzira 25 kg CO2, otprilike prosječno, znači na površini ako imamo na nekom hektaru 200, 300 ili do 1000 stabala, zreli stabala, znači može i do 50 tona praktički se kompenzirati na jednom hektaru, to je površina 100 za 100 metara. Vrste koje će nadomjestiti jasen sadit će se u blizini Zagreba, Siska, Karlovca i Nove Gradiške na kojima jasen i nestaje. Akcija pošumljavanja postupno će se proširiti na cijelu zemlju i trajat će godinama. Pošumljavanje kao i edukaciju djece, građana i tvrtki financiraju partneri projekta.